Dragi učenici, pozdravljam vas na početku video lekcije iz fizike za drugi razred srednje škole. Moje ime je Ana Paradžik i danas ću biti vaša profesorica fizike. Tema ove video lekcije je toplinsko širenje čvrstih tijela, tekućina i plinova. Nakon ove lekcije moći ćete objasniti linearno i volumno toplinsko širenje čvrstih tijela, objasniti toplinsko širenje tekućina i plinova, te primjenu. Za uspješno praćenje video lekcije potrebni su vam papir, olovka i čepno računalo. Kod primjera zadataka zaustavite video i pokušajte zadatke riješiti sami. Riješite zadatke na kraju lekcije. A po potrebi se vratite i pogledajte video lekciju ponovo. Pogledajmo jednostavni pokus sa kuglicom i prstenom. Pažljivo gledajte. Što ste uočili? Kako bi to objasnili? Sada kratko zaustavite video i svoje odgovore zapišite u bilježnicu. Čestice tvari u krutom stanju su međusobno vezane i čestice titraju oko ravnotežnog položaja. Kinetička energija atoma i molekula tijela ovisi o temperaturi. Povećanjem temperature, titranje atoma ili molekula tijela se povećava. Čestice se međusobno udaljavaju kako se titranje povećava. Pa toplinsko širenje rezultira povećanjem dimenzija tijela. Pogledajmo sad drugi pokus. U pokusu imamo metalni štap koji je naslonjen na uređaj za mjerenje produljenje duljine. Ispod štapa se zapali plamenik te se štap zagrijava. Što uočavam? Na prvi pogled ništa posebno, ali pažljivo pratite kazaljku. Zaustavite kratko video i zapišite svoja opažanja u bilježnicu. Nakon pokusa sa metalnim štapom razmislimo o čemu sve ovisi produljenje tijela. Produljenje tijela pišemo sa delta L. Da li produljenje tijela ovisi o temperaturi i kako? Vidjeli smo da s povećanjem temperature da se štap više produlji. Da li produljenje tijela ovisi o početnoj duljini tijela? Produljenje tijela je veće što je veća početna duljina štapa.
I da li linearno toplinsko širenje tijela ovisi o materijalu? Da, i sada ćemo vidjeti kako. Na temperaturi 0 stupnjeva Celzijevih štap ima duljinu L0. Nakon što štap zagrijavamo, na temperaturi T duljina štapa biti će L. Tada je produljenje tijela jednako razlici duljine tijela na temperaturi T i početne duljine na temperaturi T0. Rekli smo da produljenje tijela je proporcionalno početnoj duljini tijela i proporcionalno je promjeni temperature tijela. Produljenje tijela također ovisi i o koeficijentu linearnog rastezanja beta. Koeficijenti linearnog rastezanja različiti su za različite tvari, što ćemo vidjeti kasnije. Iz ovog izraza za produljenje tijela možemo izvesti izraz za duljinu tijela nakon zagrijavanja. Koeficijent linearnog rastezanja beta pokazuje za koji se dio početne duljine promijeni duljina tijela pri promjeni temperature za 1 Kelvin. Jedna jedinica za koeficijent linearnog rastezanja je Kelvin na minus prvu ili stupanj Celzijev na minus prvu. Koeficijent linearnog rastezanja beta ovisi o materijalu. U tablici se nalaze koeficijenti linearnog rastezanja za čvrsta tijela. Kad su kod tijela naglašene sve tri dimenzije, dolazi do volumnog toplinskog rastezanja. Zakonitosti do kojih smo došli kod linearnog toplinskog rastezanja vrijede za svaku dimenziju. I ovdje se ta zakonitost primjenjuje na kocku. Podsjetimo se da je volumen kocke A na treću. Ovdje smo brid kocke na temperaturi T0 označili sa L0, a na temperaturi T sa L. Kada sve to raspišemo, dobijemo konačni izraz koji sadrži član 3 beta. Taj član 3 beta zamjenjujemo sa alfa, odnosno sa koeficijentom volumnog rastezanja. I dobivamo izraz za volumno toplinsko širenje. V je jednako V0 što množi 1 plus alfa puta delta T. Pogledajmo pokus volumnog toplinskog rastezanja plinova. U tikvici se nalazi zrak i tikvica je spojena na desni krak u cijevi. U cijevi se nalazi tekućina na istoj razini. Pažljivo gledajte što se događa sa tekućinom u cijevi. Što se događa u desnom, a što se događa u lijevom kraku. Vidimo da se razina tekućine u lijevom kraku povećala, odnosno volumen plina se povećao u tikvici, to jest u desnom kraku u cijevi. Koeficijent volumnog toplinskog rastezanja za čvrste tvari je jednak 3 beta, to jest uzimamo vrijednost za linearni toplinski koeficijent rastezanja i množimo ga s 3. Za koeficijent volumnog toplinskog rastezanja tekućina koristimo vrijednosti iz tablica. Svi plinovi se šire približno jednako. Koeficijent volumnog toplinskog rastezanja za plinove iznosi 1 kroz 273,15 Kelvina,
što je jednako 3,66 puta 10 na minus 3 Kelvina na minus 1. Što uočavate? Tko ima najveći koeficijent volumnog toplinskog širenja? Plinovi. Plinovi se šire više nego tekućine. Koeficijent linearnog rastezanja betona i čelika je jednak. Koje su prednosti te podudarnosti? Armirani beton je primjer stabilne konstrukcije koji se koristi u građevinarstvu. Da su koeficijenti linearnog rastezanja betona i čelika različiti, konstrukcija ne bi bila stabilna te bi se raspala. Odredimo masu kocke prije zagrijavanja. Potom je zagrijavamo te joj opet izmjerimo masu. Što je vaga pokazala? Masa tijela se nije promijenila. Promjenom temperature tijela mijenja se obujam, a masa je ostala ista. Što znači da se promjenom temperature mijenja gustoća tijela. Zagrijavamo li vodu od 0 stupnjeva Celzijevih do 4 stupnjeva Celzijevih, vidjet ćemo da se obujam smanjuje pri porastu temperature, a daljnjim se zagrijavanjem povećava. Voda ima najveću gustoću pri 4 stupnjeva Celzijevih i ta se pojava naziva anomalija vode. Idemo riješiti numerički primjer. Duljina srebrne žice pri 0 stupnjeva Celzijevih je 4 metra. Pri kojoj će temperaturi duljina žice biti 404 cm. Linearni koeficijent toplinskog širenja srebra je 19 puta 10 na minus 6 Kelvina na minus 1. Sada zaustavite video i pokušajte sami riješiti zadatak. Nakon što ste izvadili zadane podatke i pretvorili mjerne jedinice u osnovne, krenete sa računanjem. Iz izraza L je jednako L0, što množi 1 plus beta delta T, trebamo izvući delta T. Korak po korak izvlačimo izraz za delta T, koji izgleda ovako. Delta T je jednako L minus L0 kroz L0 puta beta. Nakon što uvrstimo zadane podatke, trebamo dobiti rješenje da je T jednako 526 stupnjeva Celzijevih. U ovom primjeru imamo volumno toplinsko rastezanje. Nakon što pročitate zadatak, zaustavite video i pokušajte sami riješiti ovaj zadatak. Uočite da posuda ima zanemariv volumni koeficijent toplinskog rastezanja. Nadam se da ste bili uspješni u rješavanju zadatka. Idemo provjeriti zajedno. Nakon što smo izvadili podatke i postotke pretvorili u decimalni broj, iz izraza za volumno toplinsko rastezanje izvlačimo delta T i potom uvrštavamo zadane podatke te pomoću čepnog računala računamo konačno rješenje koje iznosi 112 stupnjeva Celzijevih. Kada mjerimo temperaturu tijela, što se događa sa živom u termometru? Temperatura žive se povećava te se živa volumno rasteže u cjevčici. Ovdje se koristimo svojstvom da koeficijenti rastezanja stakla i žive su različiti. Dentalni materijali koji se koriste za punjenje moraju imati jednaka toplinska svojstva kao i zubna caklina. Inače bi pijenje vrućeg čaja ili hladne vode izazvalo bol.
Zašto se ostavljaju razmaci na željezničkim tračnicama između šina? Promjena temperature može oštetiti tračnice, to jest dolazi do deformacije zbog promjene duljine. Gume na automobilima ne smiju izgubiti svoja svojstva uslijed promjene temperature. Jedna od najpoznatijih željeznih građevina, Eiffelov toranj, ljeti je viši zbog više temperature. Pri gradnji dalekovoda i mostova mora se paziti na termičko rastezanje materijala. Sigurno ste primijetili da su vodovi na dalekovodima zimi stegnuti, a ljeti opušteni. Iako je mala promjena temperature, učinak termičkog rastezanja je značajan jer se radi o velikoj duljini vodova ili mostova. Sigurno ste primijetili da u ljekarnama staklene posude sa tekućinama nikad nisu u izlogu. Kada su staklenke napunjene do vrha tekućinom i nalaze se blizu izvora topline, može doći do pucanja staklenke, jer smo vidjeli da koeficijent volumnog širenja stakla i tekućine nije jednak, to jest koeficijent širenja tekućina je puno veći od koeficijenta širenja stakla. Na kojem principu funkcioniraju baloni na vrući zrak? Šta se tu događa? Kada se zrak zagrije, širi se i gustoća mu se smanjuje s obzirom na okolni zrak, te se podiže. I na taj način podiže i balone. Kako otvoriti staklenku sa metalnim poklopcem? Staklenku stavimo pod vruću vodu nekoliko trenutaka. Metalni poklopac se zagrijava, odnosno dolazi do toplinskog rastezanja, te poklopac možemo vrlo lako otvoriti. Ovaj link će vas odvesti na zadatke za vježbu. Probajte ih riješiti. Po potrebi ponovo pogledajte video lekcije. Puno uspjeha i lijep pozdrav do sljedeće video lekcije.